Obrazloženje za tromjesečnu realizaciju budžeta općine ove godine dao je gradonačelnik Nusret Helić, kazavši da je budžet dobro planiran i da sve ono što kasni sa realizacijom ostaje prioritet za naredni period, što su i tražili klubovi vijećnika, SDA i SDP. Slabija realizacija kapitalnih projekata uzrokovana je slabijim prilivom sredstava od viših nivoa vlasti. Izvještaj o tromjesečnoj realizaciji budžeta usvojen je jednoglasno. Prihvaćen je i nacrt odluke o dodjeli općinskih priznanja sa nekoliko primjedbi vijećnika i nadležne komisije općinskog vijeća. Nacrt je proširen sa još jednim prijedlogom za počasnog građanina i prihvaćen jednoglasno. Prihvaćene su odluke o izmjenama člana vijeća mjesne zajednice Gračanica i komisije općinskog vijeća za etički kodeks. Bez rasprave je imenovana općinska pravobraniteljica i imenovana Jasminka Imširović položila je zakletvu. Obzirom da u narednim danima očekujemo i konačnu objavu zakona o proglašenju statusa grada Gračanice, ovo je najvjerovatnije i posljednja sjednica općinskog vijeća Gračanica. Ova 29. sjednica imala je dnevni red sa 11 tačaka, od kojih se izdvaja izvještaj o izvršenju budžeta općine Gračanice za prvih 3 mjeseca 2019. godine, potom nacrt odluke o dodjeli općinskih priznanja koja će biti uručena u mjesecu junu kada bude dan općine Gračanica. Bilo je nekih sugestija i prijedloga. U nacrtu očekujemo da klubovi vijećnika i samostalni vijećnici daju svoje prijedloge kako bi konačna odluka bila utvrđena na vrijeme i kako bi se priznanja mogla podijeliti. Na ovoj sjednici našli su se izvještaj nekoliko javnih ustanova na području Gračanice. U izvještajnom dijelu sjednice prihvaćeni su izvještaji o radu u prošloj godini javnih zdravstvenih ustanova, gradska apoteka, veterinarska stanica i dom zdravlja Gračanica. Prihvaćene su i informacije o higijensko-epidemiološkoj situaciji na području općine Gračanica i informacija o zbrinjavanju napuštenih i izgubljenih životinja.